Ima jedan film kojeg ja strašno volim, zove se Svi predsjednikovi ljudi. Uprilično sam siguran da ste ga gledali. E pa da je po Andreju Plenkoviću taj film nikad ne bi bio snimljen zato što bi Woodward i Bernstein cvikali hoće li završiti u zatvoru. Izjave koje je jučer Andrej Plenković dao možda su i najopasnije u njegovoj neslavnoj političkoj karijeri. Dakle, u Hrvatskoj nije problem, odnosno nije najveći i nije samo problem to što neke informacije cure. Problem je zbog čega cure i što je u tim informacijama. Međutim, za Plenkovića je najveći problem što se saznalo za marifetluke u koje je upetljan. I ni u jednom trenutku pitanje curenja informacija mu nije bilo sporno, dok se nisu pojavili inicijali AP. Prije 2 godine oporba je predložila osnivanje istražnog povjerenstva, koje je trebalo istražiti prije svega 2 stvari. Zbog čega određene informacije iz sigurnosno-obavještajnog sustava policije i državnog odvjetništva cure, a drugo, da li postoje politički pritisci na ta tijela. Međutim, tada je Plenkoviću apsolutno odgovaralo da se to ne istražuje. Zašto? Jer u javnosti nije bilo inicijala AP. A danas, kada su se oni objavili, evo odjednom frke i panike. I prijeti se. Prijeti se ne samo onima u državnom odvjetništvu, ne samo odvjetnicima koji brane okrivljenike, prijeti se vama. Prijeti se medijima ako objavljuju informacije koje nisu po volji velikog vođe. E pa to nije demokracija i to nije Hrvatska. Ovo što je Plenković jučer najavio neće proći. Ovo je, ponovit ću, za vrijeme njegove neslavne vladavine možda i najgori udar na demokraciju. Hvala, ako imate pitanja tu sam. Konkretno je najavio promjene ZKP-a. Najavio je promjene kaznenih zakona koji bi trebali sankcionirati i zatvorom kažnjavati curenje informacija. A ja ću ponoviti samo još jedno. Svi predsjednikovi ljudi, Woodward i Bernstein, ne bi mogli raditi u takvim okolnostima. Vaša zadaća je kad ko iz bilo koje političke opcije radi nešto nedopušteno da to objavite.